Je li vas iznenadilo izvješće? Dakle, rečeno je da nije bilo nadzora. Je li to iznenađenje za vas? Pa, broj jedan, ne znam otkuda priča da je SOA ta koja je pratila Slavka Linića. Ja to nisam nikad rekao, prema tome izvješće me nije iznenadilo. Zaista mislim da radi profesionalno svoj posao i nema što dodati na svoje. Koga se prati onda? Pa, ono što je, ja sam rekao da ću tražiti izvješće saborskog odbora s obzirom na rad policije. Jeste li tražili? Pa nisam. Ja ipak moram odabrati koja ću imena metnuti, jer ako se već ja svađam sa policijom, ne trebaju ostali ljudi imati problema. Prema tome, nemam što dodati. Danas gospodin Dijelić rekao da policija nije pratila gospodina Linića. Jesam li rekao ono što podnijet ću zahtjev, zahtjev ću vrlo jasno naznačiti. Njihovo pravo da govori što god hoće. Danas je predsjedništvo, što očekujete? U glavni odbor vaše stranke, na glavni odbor ćete doći, predsjedništvo, niste član. Šta danas očekujete? Hoće li se otvoriti pitanje vašeg izbacivanja iz SDP-a? S obzirom da glasno moji nekadašnji prijatelji govore da me treba izbaciti, očekujem da će imati dovoljno hrabrosti da tu odluku donesu. Jer zaista način mog istupanja, ako je po njima sve to laž, onda nemam što tražiti u SDP-u. Ali ipak moraju nešto razumijeti. Nakon toliko godina SDP-u ne lažem, govorim istinu. Jesu li vas zvali iz državnog odvjetništva već? Ne. A jel znate kad bi vas mogli zvati, ili je gospodin Cvitan to jučer najavio? Gospod, ja znam što će to raditi. Jel očekujete poziv nikom u skorije vrijeme?